U vijestima u pola sedam pogledajte kako iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske odgovaraju na optužbe ministra kulture da su nedopustivo oštetili sakralne objekte prilikom njihovog obnavljanja i restauracije. Ministarstvo prosvjete odgovara na sve češće upozorenja prosvjetnim radnicima i učenicima da sa nastave ne odlaze na litije. Šta su ocjene učesnika konferencije kako liječiti korupciju u Crnoj Gori? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.